Dobar dan. Moje ime je Andreja Petelik Husinović. Ja sam prije svega ilustratorica, nekako usput sam postala i književnica. Bijela roda, Ciconia Ciconia na latinskom, je moja prva ili druga autorska slikovnica. Moram reći, prva je po tome što je nastala tako da sam bila pozvana u UNESCO-vu likovnu radionicu. I dobila sam pismo od mentora koji nam je trebao tamo predavati. Ja sam vam jako brzopleta u životu i pročitala sam treba napraviti priču o nekoj životinji iz svog kraja. Ja sam odmah mislila, super, ješ, vuk, roda, super, čigoč, selo u kojem živi više roda nego ljudi. Ja sam napisala čitavu priču, kako bismo rekli, onako u dahu. Prevela na engleski i otišla jako ponosna u radionicu da ću biti ono štreber najbolja, neću tamo morat pisat, sve ću imat gotovo. Međutim, kad sam došla tamo na prvi sat, profesor je nastavio to pismo čitati tamo gdje sam ja stala i rekao trebate uzeti jednu životinju iz svoje zemlje, spojiti ju sa nekom drugom životinjom i napraviti fantastično biće. Roda nije fantastično biće i ja sam sad bila na muci što ću napraviti i tako je tamo u radionici nastalo plavo nebo. Tako nekako je plavo nebo ispalo tada prva moja autorska slikovnica, jer sam nju prvu nacrtala i onda napisala tekst, a roda je ispala druga. Danas ću vam čitati bijelu rodu, Ciconiju Ciconiju. I moram staviti naočale, jer od tolikog crtanja kroz sve te godine više ne vidim dobro. Ja sam bijela roda. Imam crno-bijelo perje, noge duge oko jedan metar i veliki crvenkasti kljun. Ljudi vjeruju da donosim sreću i blagostanje, a prema nekim pričama zaslužna sam i kad se u nekoj kući rodi beba. Svoje gnijezdo volim graditi visoko, na krovovima, kuća, na električnim stupovima i dimnjacima. Ne volim snijeg, pa se zimi selim u toplu Afriku, ali uvijek se vraćam onamo gdje mi je dom. Moj dom bio je u Hrvatskoj, maloj, ali lijepoj zemlji s puno zelenih šuma, žitnih polja, s velikim plavim morem i brojnim otocima. Do prije 10 godina živjela sam na visokom dimnjaku stare ciglane u malom selu okruženom žutim suncokretima. Svaki sam dan slušala veseo žamor djece iz obližnje škole i zajedno s njima učila o ljepotama zemlje u kojoj živim. Ali jednog je dana nestalo te lijepe slike. Školu su zatvorili, suncokrete pregazili, kuće zapalili, a moj dimnjak srušili. Više nisam imala dom. Nisam znala što se događa. Netko je rekao rat, ali ja nisam znala značenje te riječi. Krenula sam u potragu za novim dimnjakom na kojemu bih mogla sviti gnjezdo. Letjevši u potrazi za novim domom, ispod sebe sam vidjela šume i sela u plamenu, djecu bez roditelja, razrušene gradove. Iz očiju su mi kapale suze, ali u toj gomili suza nitko nije mogao primijetiti moju. I tako sam letjela danima i noćima. Htjela sam pobjeći nekamo daleko, pronaći neko malo, mirno selo i opet slušati vesel žamor djece. Bila je noć. Zvijezde su mi osvjetljavale put. U daljini je svjetlucalo još tisuće i tisuće malih i velikih zvijezda. Kako sam se približavala, svjetla su postajala sve veća. Odjednom sam ugledala grad s visokim neboderima koji su sezali sve do oblaka. Umorna od duga puta, sletjela sam na vrh jednog nebodera.
Sutra ću pronaći visoki dimnjak, pomislila sam. Zatvorila sam oči i zaspala. Iznenada me probudila užasna buka. Jedna za drugom velike metalne ptice letjele su iznad moje glave. Nikad u životu nisam vidjela takvo što. Ovdje neću oka sklopiti, pomislila sam i odletjela dalje. Izabrala sam novi neboder, ali opet dugo nisam mogla zaspati. Kroz brojne prozore dopirala je buka. Netko je glasno slušao glazbu, netko je gledao TV, neki su se svađali, a neki dovikivali. Spavaju li ikad ti ljudi u gradu? Upitala sam se. Pogledala sam mjesec i zvjezdano nebo i pomislila na svoj lijepi dimnjak. Svi su zvukovi utihnuli. Tu sam noć sanjala žute suncokrete i veselo strašilo u polju kojeg se ni jedna ptica nije bojala. Probudila me velika narančasta lopta. Golemo sunce izlazilo između nebodera i bojilo ih u tople boje. S ulice su počeli dopirati prvi zvukovi, polako, polako, a onda odjednom vika, buka, škripanje kočnica, tisuće truba. Pogledala sam s nebodera i vidjela užasnu gužvu kamiona, automobila, ljudi. Ovdje mi nije mjesto, rekla sam i odletjela. Ugledala sam jedan visok dimnjak. Bio je lijep, crveno-bijele boje. Baš kad sam htjela sletjeti, iz dimnjaka izašao golem oblak dima i svu me zaprljao. Sad više nisam bila bijela, nego crna roda. Opet sam morala krenuti na put. Sad sam letjela iznad plavog mora i velikih brodova. Djeca su mi mahala s palube. Stotine riba veselo se backalo na pučini. Tada sam na jednom malom grebenu ugledala dimnjak. Pitala sam se što dimnjak radi nasred mora. Možda je to dimnjak koji je čekao samo mene, pomislila sam. Sletjela sam. Konačno malo mira. Sve što se čulo bilo je udaranje valova o stijene. Povremeno bi mi došao koji galep i čudno me pogledao ovako veliku. Ali nitko me ništa nije pitao. Zaklopila sam oči i zaspala. Odjedno me zaslijepilo svjetlo. Ma koji je to sada vrag? Pitala sam se. Otvorila sam oči i vidjela da moj dimnjak zapravo nije dimnjak, nego svjetionik. I tako sam letjela mjesecima, možda i godinama. Pronalazila sam razne gradove, boravila u njima, ali nigdje nisam pronašla svoj izgubljeni mir, žute suncokrete i svoj lijepi dimnjak. Očajna, već sam pomišljala predati se u prvi zoološki vrt. Na putu prema zoološkom vrtu ugledala sam veselo obojenu zgradu na kojoj je pisalo internetski klub. Ispred zgrade bilo je mnogo djece i mladih ljudi, pa sam pomislila da je to škola. U želji da bar još jednom vidim djecu u školi i čujem vesel žamor, spustila sam se. Ušla sam u zgradu. Svi su sjedili ispred velikih televizora i nešto tipkali. Čudne li škole, rekla sam začuđeno. Na televizoru ispred jednog malog dječaka ugledala sam svoju sliku. Znatižena približila sam se i vidjela da dječak čita o nekom selu u kojem žive bijele rode. Selo se zove Čigoč, nalazi se u Hrvatskoj i prvo je europsko selo roda. Zamislite, u njemu živi više roda nego ljudi. Bila sam ushićena. Ponovno ću se vratiti u svoju Hrvatsku i pronaći svoj davno izgubljeni dom. Vinula sam se u zrak i odlučila letjeti sve dok ne pronađem to selo. Na putu sam srela jato roda. Kad sam ih upitala kamo lete, zamislite, odgovorili su mi da idu u Čigoč. Ondje je sada mir i više nema rata. Moje sreći nije bilo kraja. I tako smo letjele, letjele i konačno doletjele.
Na sve strane bile su gnijezda roda. Zamislite, čak 45 gnijezda u kojima živi više od 200 roda. Privremeno sam se uselila u jedno gnijezdo dok ne izgradim svoje. Tu sam noć sretna zaspala. Sanjala sam žute suncokrete. Ujutro, kad sam se probudila, vidjela sam polje suncokreta, a nasred polja veselo strašilo kojeg se nijedna ptica nije bojala. Čula sam žamor djece na putu do škole i znala da sam ponovno pronašla svoj dom. I to je bila Bijela roda. Hvala, doviđenja.